se tu tovari u njegu.
Ja ću reći naši i vaši domaćini ovdje koji će vas srdačno pozdraviti. Prije svega evo za mikrofon pozivam današnjeg domaćina, čovjeka koji je uz Narodnu turističku zajednicu sve ovo priredio za sve vas. Jednim pjeskom pozdravimo gradonačelnika grada Orahovice, gospodina Sašu Ristera. Evo, poštovani župane, poštovani umirovljenici, dragi svi, ja vas sve lijepo pozdravljam danas ovdje u Središnjem gradskom parku u Orahovici, u ime grada Orahovice, u ime turističke zajednice grada Orahovice, naravno u svoje osobno ime, i odmah vam čestitam vaš današnji dan, Međunarodni dan starijih osoba. Evo, kao i svake godine, tako smo i ove godine pripremili jedno druženje, ja ću reći jedno veselo druženje, jedno veselo poslijepodne za sve vas. Drago mi je vidjeti ponovo ispunjen Središnji gradski park i ovaj naš gradski šator sa svima vama. Ja vam se svima zahvaljujem koji ste došli danas ovdje. Vjerujem da ćete se svi lijepo zabaviti, da će ovo druženje potrajati i naravno nadam se da ćemo se i sljedeće godine vidjeti još većem broju ovdje u Orahovici, a ovaj dan koristimo, dakle, da vi uživate u njemu, kao što kažem svake godine, tako i sada, dakle, da naši mlađi sugrađani posluže vas, jer vi ste svojim radom kroz cijeli svoj životni vijek to i zaslužili. Tako danas ostavite sve brige iza sebe, opustite se, uživajte i vidimo se na godinu, naravno, u još većem broju. Hvala vam i živjeli. Hvala lijepo našem gradonačelniku, a evo ovdje u srce Orahovice došao vam se pozdraviti čovjek koji zna što znači i koliko vrijedi svaki čovjek na području Virovitičko-podravske županije,
tako naravno i svaki umirovljenik svima otvori vrata i svima pomogne. Jednim velikim pljeskom pozdravimo župana Virovitičko-podravske županije, gospodina Igora Androvića. Hvala Grga, evo prije svega dobar dan svima. Drago mi je da sam ja danas ovdje s vama u Orahovici, da vas mogu pozdraviti u svoje osobno ime. U ime Virovitičko-podravske županije, danas na Međunarodni dan starijih osoba, danas kada smo se okupili svi ovdje, a kada smo, evo, kada bi svi mi nešto mlađi, pa i ova ekipa koja vas poslužuje, odali vama priznanje, zahvalnost za sve ono što činite svih ovih godina i što doista gradite, što ste gradili društvo u kojem mi danas živimo. Uvijek je lijepo biti s vama, družiti se s vama, pa čuti ponekad i koji prijedlog, koji savjet, koji problem, jer upravo ti prijedlozi i sve ono što nam činite svih ovih godina zapravo su zalog naše budućnosti, budućnosti koju ste vi gradili za sve nas. Evo, znam da ponekad imate neke prepreke, probleme, izazove, da li to u zdravstvenoj skrbi, da li to u socijalnoj i ekonomskoj sferi, ali evo, mi smo tu u javnom životu koji pokušavamo barem svatko u svom resoru pomoći vam koliko god to možemo. Drago mi je da ste se okupili danas ovdje, da će danas možda biti malo manje priče o bolesti, o zdravlju, više osmijeha na licu, više pjesme i plesa i neka ovaj dan evo bude dan koji će biti podsjetnik da brinemo jedni o drugima, ali isto da čuvamo vrijednosti koje nas čine ljudima i da zajedno gradimo budućnost u kojoj ćemo i mi nešto mlađi jednog dana stariti. Hvala vam svima i uživajte. Hvala lijepo našem županu što je sve ovim nazvačnim šumevićao ovaj vaš dan i na ovim lijepim riječima. U nastavku naši mladi djelatnici i turističke zajednice grada Orahovice i svih gradskih poduzeća posluživat će vas, pitajte ih sve što vas zanima, sve će vam donijeti, a zabavljat će vas vaš naš tamburaški sastav Kontra. Uživajte, kao što reče gradonačelnik, ostavite sve brige, plešite, zabavljajte se jer ovo je vaš dan. Hvala vam od srca. Thank you.
Tri vamo i počavi dobro, tamo i dođe. Evo tu se, evo, 15 sjeta.